Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Drage braće i sestre, sve vas pozdravljam na početku svetog misnog zdravlja. Ovu nedelju, prvu u mjesecu lipnju, desetu kroz godinu, kada ćemo slušati u evanđelju Isusovu opomenu o grijesima koji su neoprostivi, dakle o betoniranim ljudima, o stvrdnutim srcima koji ne dopuštaju da prodre u njih milost i Božje svjetlo. Evo mi smo na ovom prekrasnom danu otvoreni Božjem svjetlu, kajući se za svoje grijehe da primimo milost na milost. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama braća, da sam griješio vrlo mnogo mišlju, riječi, djelom i propusta. Moj grijeh, zato molim blaženu Mariju vas da djeću, sve anđele i svete i vas braća, da se molite za nje, Gospodinu Bogu našem. Smilova nas se mogući Bog, otpustuje nam grijehe naše, preveo nas u život vječni. Pomolimo se, Bože, sve što je dobro predolazi, udijeli nam dar svoga duha, da mislimo što je pravo i te u djelo provedemo. Gospodinu našu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Pošto je Adam jeo s drveta, Gospodin Bog zove čovjeka. Gdje si? Reče mu. On odgovori. Čuo sam tvoj glas u vrtu i pobojah se jer sam gol, pa se sakri. Na to mu reče. Tko ti otkri da si gol? Da nisi jeo sa stabla s kojeg sam ti zabranio jesti? Čovjek odgovori. Žena koju si stavio uza me, ona mi je dala sa stabla, pa sam jeo. Gospodin Bog reče ženi, što si to učinila? Zmija me prevarila,
pa sam jela, odgovori žena. Na to gospodin Bog reče zmiji, kad si to učinila, prokleta bila među svim životinjama i svom zvijeradi poljskom, na trbuhu svome puzat ćeš i prašinu jesti sve života svog. Neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojega i roda njezina. Oni će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Riječ je Gospodnja. Čitanje druge poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Budući da imamo isti duh vjere, kao što je pisano, uzvjerovah, zato besjedim, i mi vjerujemo, pa zato i besjedimo. Da znamo, onaj koji je uskrisio gospodina Isusa, i nas će s Isusom uskrisiti, i zajedno s vama uza se postaviti. A sve je to za vas, da milost umnožena, zahvaljivanje mnogih izbiluje Bogu na slavu. Zato smo, naprotiv, ako se naš izvanski čovjek i raspada, nutarnji se iz dana u dan obnavlja. Ta ova malenkost naše časovite nevolje donosi nam obilato, sve obilatije vreme vječne slave, jer nama nije do vidljivog, nego do nevidljivog. Da vidljivo je privremeno, a nevidljivo vječno. Znamo doista, ako se naš zemaljski dom, šator taj, razruši, imamo zgradu od Boga, dom nerukotvoren, vječan na nebesima. Riječ Gospodnja.
Ako danas vas mu čujete, ne budite srca tvrda. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme dođe Isus u kuću, opet se skupi toliko mnoštvo, te nisu mogli ni jesti. Čuvši to, dođoše njegovi da ga obuzdaju, jer je se govorilo izvan sebe je. I pismoznanci koji izdaše iz Jeruzalema govorahu, Belzebuba ima po poglavici đavolskom izgoni đavle. Ali dozva, pa im u prispodobu govoraše, kako može Sotona Sotonu izgoniti, ako se kralje su u sebi razdijeljeno, ako je kralje su u sebi razdijeljeno, ne može opstati, ili ako je kuća u sebi razdijeljena, ne može opstati. Ako je dakle Sotona sam na sebe ustao i razdijelio se, ne može opstati, nego mu je kraj. Nitko dakako ne može ući u kuću jakoga i opljeniti mu pokućstvo ako ga prije ne sveže. Tako će moću oplijeniti. Doista kažem vam, sve će se oprostiti sinovima ljudskim, koliki god grijesi i hule bili koji pohule. No pohule li tko na Duha Svetoga, nema opraštenja do vijeka, krivac je grijeha vječnoga, jer govorahu duha nečistog ima. I dođu majka njegova i braća njegova, ostanu vani, a k njemu pošalju da ga pozovu. Oko njega je sjedilo mnoštvo i rekli mu, eno vani majke tvoje, braće tvoje, tražete. On im odgovori, ko je majka moja i braće moja? I okruži pogledom one koji su sjedili oko njega u krugu i kaže, evo moje majke, evo braće moje. Ko govori Božju, taj mi je i brat i sestra i majka. Riječ Gospodnja. Draga braće i sestre, današnje evanđelje nam prikazuje Isusa koji govori o svemu, ali i o neoproštenju jednog grijeha koji se zove grijeh protiv Duha Svetoga. Isus je to rekao u kontekstu optužbe da ima nečistog duha, da je on vođen nečistim duhom, da je on bolestan, da ga treba svezati, da njegova djela nisu ljudska, nisu normalna. To je najteži način da eliminiraš čovjeka. Ako mu prilijepiš neku tešku manu, bolest, karakteristiku, podrijetlo, slabost, time ti uništavaš čovjeka i proglašavaš sebe sucem. Prvi grijeh je nastao iz neposluha. U stvari čovjek je stavio sebe mjesto Boga, umjesto da Bog ima prvenstvo i da čovjek počne prezirati sebe u smislu realno procjenjivati sebe. Ubojstva čovjeka, ubojstva istine, ubojstva pravde, to je hula protiv Duha Svetoga. Imamo ovih dana jedan teške primjere napada na katoličku crkvu, na svećenike, biskupe, protiv grijeha, pedofilije. U Njemačkoj to vode protukatoličke organizacije. Nećemo reći da toga nema i da nije bilo. Ali ja vjerujem da je daleko manje nego drugim grupacijama i drugim sredinama. Ko bi od nas želio biti u sredini takvih ljudi? Svi bi skinili habite, pobacali oltare i otišli.
Pa nije to tako. Pa nismo mi razbojnici. Grijeh, jako je pokriven što predbacuju kelskom kardinalu, što je prikrio, pa nećemo tuđe grijehe javno iznositi. Isus je rekao, bludnici, ajte vi koji god mislite da ste pravedni, bacite vi kamen. Pa su svi otišli. Pa i on je oprostio. Ovih dana u Australiji, australski kardinal Pell, koji je bio treći čovjek crkve, bio optužen na jedan bestijalan način, vukli ga godinama, sve stariji čovjek, odrekao se službe, pa i papa ga je makao. I sad proglaše nevinim. Uništeni čovjek je proglašen nevinim. I 26 novinara i 10 redakcija moraju platiti neke kazne zbog prenošenja nekih lažnih vijesti. Ali sad bi on trebao ići privatnom tužbom, tako je njihovo pravo nesretno, da sve one koji su ga optuživali, on optuži pa da mu plate, vjerojatno bi to bili u milijunskim iznosima, u eurima. Ko zna šta bi to bilo? On je oprostio. A vjerojatno je čovjek shvatio da ne bi nikada za života dočekao pravdu, ali oprostio je kao nevini koji oprašta zločini. Tužitelju, razbojni, a ti novinari su očito bili razbojnici. I to je nešto što nas, braćo i sestre, što nas zaista stavlja u situaciju zašto ljudi najprije ne ispitaju. I mi moramo, znate zašto moramo često moliti za ispravnu savjest, ispravnu procenu. Ne možeš reći radi po savjesti. Kad je Stepinac rekao moja savjest je čista, on je to rekao u drami i molitvi i napadu enormnih razmjera. A možemo li mi svi reći moja savjest čista? Pa možeš ako se preispito. Ako te savjest ne prekorava, a Bog je tebi na prvom mjestu, onda nećeš pogriješiti. Ako ti je Bog na zadnjem mjestu, savjest ti je, ravno ti je more. Tebi je more do koljena. Tebi niko ne može suditi. Ko je moj sudac? Ja sam sudac svima. To je oholost onoga prvog čovjeka, one zmije koja je ugriza čovjeka za srce, one zmije koja je uvijek negdje se vrti oko čovjekova srca, one zmije koja ne da da se sačuva čistoća srca, nevinost čovjeka, nevinost ljudske duše. Evo, braći i sestre, dakle imamo bezbroj životnih situacija gdje stradaju nevini, gdje su mučenici, moralni mučenici. I to je često teže od fizičkog mučeništva. I možda i mi nekada smo i ti, ili smo mučeni ili mučimo druge. Pa se čuvajmo laki osuda. Ali čuvajmo se i nepovjerenja u Božju milost. Čuvajmo se, naime, grijesi protiv duha svetoga tradicionalno mogu biti ili misliš da nema grijeha ili zdvajaš da možeš dobiti oproštenje ili se protive kršćanskim istinama ili bližnjem zaviđaju na talentima ili se odupiru opomenama. Imaš čovjeka 100 puta opomeneš, on isto radi. Tolika je u njema ovisnost, bilo da je kocka, alkohol, droga, šta ja znam, sve te ljudske nevolje ili krivi postupci. Ali on ustraje. To je isto grijeh. I hotimično, dakle, neposluh bilo kojem autoritetu. Nema autoriteta iznad mene.
Evo, neka nam Duh Sveti dadne srce nevinoga, među kojima je evo i ovaj ubrama ovog kardinala koji je oprostio mučiteljima, izgubio dobar glas, jer više povratit, ko zna šta je, ko bi to sve vratio i ko bi sve to ispravio, to perje koje se razletilo i nikoga više ne može pokupiti. Evo, da mi ne budemo ti raznosači lažnog perja, budimo odgovorni i za svoje postupke, i za svoje procjene, i za svoje osude, ali prema sebi molimo za čistu savjest i molimo da nikada ne zdvajamo Božju pravdu koja prepoznaje, osuđuje i smiruje se. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, Tvorca neba i zemlje, svega i Boga. Rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravodna Boga od pravodna Boga, rođena nestvorena, istovjetna srce, oko sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se pod Duhom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i uskrsnuo treći dan po svetu pismu i uzašao na nebo sjedni s desne oči i opet će slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja i Duha Svetoga Gospodina i Životvorca koji izlazi od Otca i Sina koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po proroci i vjeru u svijetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam vijeka i iščekuje uskrsnuće mrtvi i život budućega. Vječnom Otcu, čija je ljubav sve prisutna i čije milosrđe ne poznaje granice, iz dubine srca izrecimo svoje molitve. Oče, svoju si nam ljubav iskazao, nastanjujući nas u svome raju, no već su se prvi ljudi tvome planu suprotstavili i sagriješili. Podaj svojoj crkvi čvrstu vjeru u tvoje neizmjerno milosrđe, kako bi kročila putem koji vodi k tebi u raj, molimo te. Darovao si nam Mariju, koja je na svijetu donijela Tvoga Sina Isusa nama za spasenje. Daj da Papa, biskupi i svećenici, po uzoru na Bogorodicu Mariju, riječima i djelima slijede Tvoga Sina, molimo te. Gospodine, usliši nas. Mnogi ljudi u svijetu nisu upoznali Tvoju ljubav i ne znaju prihvatiti Tvoje milosrđe. Podaj im otvoreno srce za primanje tih neizmjernih darova, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svijet je danas više nego ikad razdijeljen između dobra i zla. Podaj ljudima koji su na vlasti obilje darova Duha Svetoga, kako bi nepodijeljenih misli upravljali narodima putem dobra, molimo te. Gospodine, usliši nas. Naši su pokojni usnuli u vjeri u tvoje neiscrpno milosrđe. Nemoj se spominjati njihovih grijeha, već ih po svojoj ljubavi uvedi u vječni raj, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dobri Oče, usliši, molite nas, grešni ljudi, potrebni toga milosrđa. Daj nam snage da se odupremo zlu, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Thank you.
braći i sestre, da je vaša žrtva budugodna Bogu Otcu svemogućemu. Gospodine, usavrši naše služenje, da ovaj prinos bude Tebe dostojan na nama veća ljubav po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama, gore srca, hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasovno sam da vas za i svakdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, sve mogući vječni Bože po Kristu našem Gospodinu. On je svojim rođenjem obnovio staroga čovjeka, svojom mukom uništio naše grijehe, uskrsnućem od mrtvih dao nam pristup u vječni život, a uzašavši k Ocu otvorio nam rajska vrata. Iz toga smo što nađela je sveti, Tebi pjevamo pohvalnu pjesmu. Sveti Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, se posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetove darove, koje ti donosimo za žrtveni prinos da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći, kad je bio predan, on uzeo kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razumni kruh i dade ga učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto je tako, pošto večeraše uzeo kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo učinite meni da spomenu. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća na nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalu ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinose kroz svoju onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učini nas, Duh Sveti, vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštom svojim odabranicima, s blažnom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blažnim apostolima Tvojim slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzamo se da će na njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našeg pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom, našim Franjom, biskupom, našim Matom,
sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što iz ga se istekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvoja milošća ovdje pred tobom stoji, sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti blagi oče milosrednog srednika nebi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koje u tvojoj ljubavi pređuše s ovoga svijeta, dobrostvo primi svoje kraljestvo, gdje si mi nadamo zajedno s njima vječno žive tvoje slave, u Kristu našem gospodinu, po kojem sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, te Bogu Otcu sve mogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen. Zaštićeni milošću nebeskog Otca, unato svim našim slabostima, smijemo moliti za oproštenje i snagu. Otče naš, koji jesi na nebesima, svijet se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam grijehe naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir ove naše dane, da pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blažnu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo nego daj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijek i vijekova. Amen. Mir, Gospodi, bio vas da s vama. I s ljubom tvojim. U srcu oprostimo jednim drugima i poželimo mir. Nema davanja ruku. Božijeg je mnoga koji oduzima grijehe svijeta. Blagodama je se pozvan na gozvu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš potrav moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pričesnici svi za pričes kao prošle nedjelje ovdje u sredinu dolaze.
Pomolimo se, Gospodine, poljekovitim utajcima koje smo primili, daj da ostranimo svoje zločine i hodimo putem pravednosti po Kristu Gospodinu našemu. Izvolite sjesti, neko koba jesti. Danas je 6. lipnja, 10. nedjelja u crkvenoj godini. Iduće nedjelje je blagdan svetoga Antuna Padovanskog. Mise su samo u samostanu u 8.11. i 19. sati. Blagdani kroz tjedan, u petak, 11.6. presveto srce Isusovo. U subotu je bezgrešno srce Marijino. Ona dva srca koja često vidimo, ta lijepa pobožnost koja je vidljiva i snažna. Evo, slijedimo je uoči upravo blagdana svetog Ante. Utorak je klanjanje za duhovna zvanja te pobožnost 13. utoraka. Idući četvrtak, 10.6. je dan molitve i posta za posvećenje svećenika i duhovna zvanja. Mi ćemo u našoj crkvi imati klanjanje cjelodnevno od 7 ujutro do 7 navečer. Pa vas molim, ovdje imate listu koju možete doći, pa da crkva bude kroz cijeli dan, bar neko da bude koji će moliti pred izloženim svetim otajstvom. Odaberite sebi jedan sat i ovdje se upišite. To neka bude naš taj duhovna obnova, naša priprava i naša molitva za crkvu, svećenike i sve nas. U nedjelju je blagdan svetog Antuna. Mise su kao nedjeljom. Prije večernje svete mise u 18.30. On gleda, a sad se njega tiče. Svi prvo pričesnici doći u haljinama u 18.30. Svi. Oni koji su vratili haljine dobit će sad poslije. Svi ćete ostati ovdje, dobit ćete haljine, dobit ćete diskove, dobit ćete slike. Ali svi ostanite tu. Molim dvije mame od prvopričesnika da se tu nacrtaju. Dakle, nakon blagoslova djece, i molim vas da dovedete djecu malu u naruč, u kolicima, pa sve djece koliko god se čovjek smatra djetetom, jer je to tradicija da blagoslivamo djecu i cvijeće za blagdan svetog Antuna. Mi ćemo blagoslivati i vozila i barke, ići ćemo, nadam se, u procesiji do Žitkova, kako je bio običaj s kipom sveca. Zato nam treba 8 čvrstih momaka da nose onaj pomalo težak kip. Nek se već prijave, odnosno budu spremni ponijeti taj lijepi blagdan svetog Antuna koji se ovdje štuje stoljećima, svetac svega svijeta, svetac ljubavi prema ljepoti, dobroti, čistoći, djetinjstvu, pobuđuje u svakom čovjeku nove emocije i novo pouzdanje u Božju snagu. Neka to bude i za sve nas, da ne klonemo, da se ne izgubimo na putu, osobito za ovu našu djecu. Neka vas sve prati Boži blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Budite u miru.